koja će čuvati i koja još i danas čuva poklad naše svete katoličke vjere, te poštenog i domoljubnog hrvatstva pod krovovima ove naše ljepotice, pozdravim predsjednicu Republike Hrvatske i svih Hrvata diljem svijeta, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, koja je danas na svetoj misi bila s nama i koja nas je posjetila. Dobro nam došli! Poštovani Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, evo nas zajedno ovdje u našoj velikoj dvorani da kao jedno biće zaželimo i na ovom mjestu, na ovaj povijesni dan 8. ožujka 2015. godine Gospodnje, dobrodošlicu predsjednici Republike Hrvatske i svih Hrvata diljem svijeta, gospođi Kolindi Grabar-Kitarović, koja je došla da bude s nama. Gospođo predsjednice, dobro nam došli. A sada će djeca naše hrvatske škole, dođite dolje. Ajde, evo, skoči dolje malo. Udijeliti predsjednici buket. Poštovana gospođo predsjednice, dragi prijatelji, na početku Ivanova evanđelja stoje ove riječi. Kojima dođe i njezini je primiše. Dobro nam došlo. Dobro nam došli, dobro došli među svoje, među one koji vas cijene, među one koji se za vas mole, među one koji u vama gledaju. Sve ono što jedna Hrvatica, jedna hrvatska majka, jedna odana domoljubka ima i treba imati. A to je neizmjena ljubav prema rodu i porodu svojemu, to je neizmjena ljubav prema majici koji u vama bude tražio utjehu, pomoć bilo koje vrste. Gospođo predsjednice, okruženi ste ovdje Hrvatima iz dviju naših domovina, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Mi smo ponosni hrvatski narod koji ima dvije domovine. Mi smo narod koji je podijeljen granicama koje su neki drugi crtali i pisali. No mi smo narod koji ima jedno srce, jednu dušu, jednu krv i jedno biće. Stoga vas molim u svoje osobno ime i u ime svih nas da nikada ne zaboravite Hrvate koji su u Bosni i Hercegovini, a isto tako da nikada ne zaboravite iseljene Hrvate diljem svijeta, među koje je danas
i poroda od rodne grude te lijepe naše domovine samo zato što su bili Hrvati i katolici. Okruženi ste ovdje onima koji su tijekom Domovinskog rata otkidali od svojih vlastitih usta da bi pomogli domovinu i našim braniteljima da se ostvari tako dugi smrsti, razuma, znanja, jakosti, strpljivosti, da svoj časni i odani poziv predsjednice voljene nam domovine odavite časno i pošteno. Dobro nam došli. Evo, drage moje Hrvatice i Hrvati, ne mogu vam objasniti. Nemam dovoljno riječi objasniti vam kako se danas osjećam među vama. Toliko ste me... I unatoč svim nevjernim tomama, vjerujte mi, Hrvatska će biti bogata država. Povezali naš narod s jedne i druge strane granice, jer kao što ste rekli, mi smo jedan narod, jedno biće, jedno srce i jedna duša. Mogu vam u ovom trenutku možda obećati krv i suze u početku, dok se ne izvučemo iz stanja u kojem jesmo. Ali vjerujem duboko u vašu vjeru prema domovini, onu vjeru koju i ja dijelim s vama. Vjerujem u vašu postojanost, u vašu izdržljivost i pozivam vas da se vraćate. Pozivam vas da nam pomognete u svakom pogledu, kako god možete. I ne mislim pritom samo na financije, na ulaganja. Mislim prije svega na vašu ljubav prema domovini, na vaše domoljublje, na iskustvo koje ste stekli u državama kao što su Sjedinjene Američke Države, gdje postoji to poštovanje prema svakom pojedincu, ali odgovornost svakoga pojedinca prema državi i društvu, da na taj način uredimo i našu Hrvatsku. Da Hrvatska bude, a u ovih 5 godina koji su predavnom, neću propustiti ni jednu priliku da budem međunarodom. Kako međunarodom u Hrvatskoj, u Srbiji, u Bosni i Hercegovini, tako i među našim iseljenicima ovdje u Sjevernoj Americi, u Australiji i drugdje. Jer vi ste moj narod, ja sam vaša predsjednica. Još jednom na ovako toplom i srdačnom dočeku, doista ste me duboko ganuli. I evo na posljedku, želeći svima vama puno uspjeha, svima vama, vašim obiteljima, vašim najmilijima, svako dobro, ponovit ću ono što sam rekla na kraju svoje inauguracijske poslanice 15. veljače u Zagrebu. Vjerujem u te, zemljo moja Hrvatska. Dakle, ima...